Stav HDZ-a BiH oko federalne vlade je jasan. U odnose unutar osmorke ne žele se miješati. Zanima ih samo pridržavanje rokova zapisanih u Ustavu. Odnosi unutar osmorke se određuju unutar osmorke. Ne može HDZ niti Hrvatski narodni sabor određivati odnose unutar njihove grupacije. Mi imamo potpisan sporazum sa osmorkom kojeg smo potpisali u Mostaru i u Sarajevu i mislim da u kontekstu onoga što se događa u Bosni i Hercegovini različitih sporazuma, prije svega na kantonalnim razinama, moguće je evo da mi imamo i tu realnost i zato čekamo formiranje i vlade federacije na način da parlamentarna većina koja je jasno prepoznata i u Zastupničkom domu i u Domu naroda istakne svoje kandidate i za premijera i za ministre u novoj vladi federacije, zašto mislim da se mora prije svega upoštovati ustavni rok do 6. travnja. S druge strane, u HDZ-u 1990 nisu nimalo impresionirani dosadašnjim procesom formiranja vlasti. Navode kako je vrlo neizvjesno kako će cijela priča završiti, kako zbog odnosa unutar osmorke, tako i zbog stava SDA ovog potpredsjednika federacije Refika Lende. Nažalost, ovo do sad je se sve svelo na sirovu borbu za pozicije, za mjesta ministara na razini Bosne i Hercegovine i federacije. Mislim da ovaj proces pomalo gubi kontrolu i da neće završiti vrlo brzo, već ćemo imati ponovno jedno političko valjanje u blatu, imat ćemo jednu kaljužu. Moraju se ovi procesi okrenuti u smjeru strukturalnih dogovora, a ne dijeljenja pozicija. Potencijalni ulazak 90-ke u federalnu parlamentarnu većinu za sada je samo hipotetičko pitanje. Ako iz te priče izađu NES ili stranka za BiH ili obje stranke, no njihov predsjednik ističe kako ne žele biti nikome rezerva, niti se gurati u vlast pod svaku cijenu, no isto tako spremni su pregovarati ako to bude potrebno, kao što su spremni biti i oporba. Ako bude suradnje s HDZ-om BiH, očekuju zajedništvo na svim razinama. Ali ne postoji zajedništvo na jednom dijelu, a na drugom jedna velika ignorancija. Ili imamo zajedništvo, ili nemamo zajedništvo. S naše strane je to zajedništvo uvijek bilo ponuđeno i uvijek stojimo iza tog zajedništva. I nije mi jasno da od strane HDZ-a BiH nije spreman ojačati nacionalnu poziciju na razini federacije kada se događaju ključni procesi ne samo za federaciju, nego i za Bosnu i Hercegovinu, i za Hrvate u Bosni i Hercegovini, i za ukupne odnose u Bosni i Hercegovini. Moram naglasiti da mi crpimo značajan izborni legitimitet sa 4 zastupnika u Zastupničkom domu, 4 zastupnika u Domu naroda. Iz HDZ-a navode kako je provedba sporazuma sa osmorkom do sada rezultirala formiranjem zakonodavne izvršne vlasti na državnoj razini, te zakonodavne i dijela izvršne na federalnoj razini. Odbacuju optužbe da ignoriraju političku volju Bošnjaka. Možemo uvjetno reći da imamo pola izvršne vlasti. Kako? Pa imenovali smo i izabrali smo vodstvo federacije. U tome je u potpunosti ispoštovana legitimna politička volja Bošnjaka kroz SDA Refika Lendu. I ne može se reći da je SDA izbačen iz vlasti kada je Zastupnički dom potvrdio Refika Lendu kao kandidata SDA u vodstvu federacije. Samo je malo nejasno zašto je SDA glasovala protiv Refika Lende u tom procesu. Dosadašnja iskustva na političkoj sceni u BiH govore nam da je u procesu formiranja federalne vlade moguće mnogo toga. Gotovo je tek onda nogometnim rječnikom kazano kada sudac svira kraj ili u našem slučaju kada vlada bude konačno izglasana.